nama je Andrej Radovanović i predstavio si se najbolje moguće za početak ovog razgovora. Šta si nam odsvirao? Reni da mu valcer. Dobro, sviraš harmoniku već dugo čini mi se. Da, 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 devet godina. Ovde si Stare Pazovi, mi smo ovde u tvojoj roditeljskoj kući. Jesne, Hvala na gostoprim gostoprimstvu. I najbolji si čini mi se moj sagovornik u ovom serijalu emisija ovaj, Dobar primjer. Tako da imaš samo 17 godina. Da, da, da. Pa sada ovo s harmonikom, kako si počeo? Mislim, ko te je zainteresovao baš za taj instrument? Tata je donio jednom prilikom sintesajzeru u kuću. Ja sam tu počeo malo da sviram, on mi je pokazio neke stvari. Ispostavio se da sam jako talentovan, onda smo uzeli A harmoniku. A kako si imao godina tada? Sedam godina. I onda sam sledeće godine počeo sa osam godina da sviram harmoniku sa nastavnicima i tako, tako. sam počeo. Da, da počinje se onim malim harmonikom. Da, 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 tako, pa ili ti išla to i harmonike i solfeđa, nije bilo nikakvih problema? Pa no, opet, nije bilo problema. to solfeđa baš svima nije Pa uzimao, sam, uzimao sam dodatne časove solfeđa u početku, uh, tu ko nastanjice u Pazovi, dok se ono, malo ne uvežbam u tome. Pa je onda išlo samo, nisam, ono, vežbao sam samo kući i tako. I kao je to muzička škola bila? Teodor Toš Andrejević iz Rume. To je ovdje istorjeno odelenje. Da, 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 ima istorjeno. Ima i, isto. i sada. Ima i sada, da. Dobro. Pa ozbiljno je to škola. Pa jeste, da. za ispite, javne časove. Tako je, da, da. I, tako. I koliko ti to vežbaš? Mislim, kako si počeo, koliko si vežbao, da li si odmalena baš, pa, nije ti bilo naporno? Prvo sam vežbao sat, vremena dnevno, o, pa, se, pa se tako, sad koliko stigne, Dobro. da, da. Dobro. I osnovna škola istovremeno, naravno. Jeste, da. Jesi završio nižu muzičku? Jesam, da, da, da. da, da. Pa kako je to išlo sa obavezama nekako? Pa muzika mi nikad nije predstavljala problem, to sam radio iz zadovoljstva. Išao sam preko vikenda u muzičku školu, preko rane nedelje sam išao u normalnu, tako da se to nije sudaralo, nisam imao nikakve domaći iz muzičke, sve sam radio tamo. A, u školi normalno, kao, kao i sva deca, da. Da, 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 pa dobro, mora se da vežbaš kod kuće. Pa to da, se pa prezume. Pa ima se, ima, ceo dan je tu, može se vežba, može se radi, domaći, škola, to je to. Da. Dobro, da li si ono još kao mlađi imao neke sklonosti, recimo ka pevanju i tako, da li si bio neko horiću ili... Pa nisam nije nikad peo, ne, ne? ne, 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 nije me to privlačilo nešto. Ali ni sada isto? Pa možda. sad malo više, sad, dobro. ali biće, biće. Dobro. I to svrednje harmonike, kako je u tom društvu? Mislim, to vi ste još mali bili, ali sviraju malo deca. Da li si imao neki, neku ideju da praviš neki orkestar ili da tako nešto? Ta ideja je uvek bila tu, da uvijek se bavim tom idejom. Počeo sam nešto, skori, skorije vreme da radim na tome, imam drugara tu iz kulturno-umetničkog društva koji sviraju tu sa mnom već sa duže vreme, godinu dana. Dobri momci, dobro sviraju, i tako. Mislim da će biti dobra ekipa. A kada smo se dogovarali za ovaj razgovor ti sam rekao da si učestvovao vrlo rano na prestižnim takmičenjima. Da, da, da. Se sećaš nekog takmičenja? Bilo je puno takmičenja. Prvo takmičenje je bilo u Loznici. A, već je bilo internacionalno takmičenje. A koliko znači... si imao godine? Osam i po devet. To znači drugi ili treći Jeste. Da, da, da. Uh -huh. A, to je tako krenuo. Dosvodio sam prvu nagradu. A, poslije toga sam bio na meh festu, na, na, bio sam u Bečeju, bio sam na raznim takmičenjima širom Srbije, bio sam u Bosni. A, na kraju sam bio u Njemačkoj, bio sam u Rusiji, bio sam u Gracu, Austriji i tako. Zar iz ove škole muzičke? A, ne. A, bio sam... Većinom jest, većinom jest. Sad, u zadnje vrijeme, više nije. od. 2019. se više nisam bavio sa muzičkom školom, znači, završio Dobra. sam tu. Onda sam se takmičio za sebe. Uh -huh. Dobro, a kako izgleda tvoja priprema za takmičenje? Da li je to nešto mnogo više vežbe, neki poseban program, kako to izgleda? Pa, program se priprema, daju organizatori Aha, takmičenja. Aha, zada to Da, da zada, to, zada program, minutaže ili imaju obavezne kompozicije koje se trebaju navežbati. A, tu je mora se vežbati to. Mora se i ovako vežbati bez takmičenja, ali Jasne. dodatna motivacija da se vežba, da se pobedi, da, da, da se vežba malo više, ne znam. Dobro. E, I bio si na internacionalnim takmičenjima, kako si se tamo snalazio? Bilo je dosta lepo, dosta novih drugara sam upoznao, dosta novih ljudi sam video, harmonikaša poznatih i tako. ali imaš među tim harmonikašima nekog koga bi istakao da ti se baš dopada možda na ovoj sceni domaćoj ili ne znam. Mi baš ne pratimo, u javnosti nisu poznati harmonikaši koji se bave klasičnom muzikom, mm -hmm. ali ih ima. mislim, svakako postoji akademija. I na akademiji se svira harmonika, tako? Da, da, pa svi, svi moji drugari su dosta dobri harmonikaši, drugarice, mnogo, mnogo dobro sviraju, stvarno bez ikakve primalo ništa, znači sve najbolje o njima. A, tu bi istakao mog drugari iz Hrvatske, Josipa Kneževića, iz Varedana, jako dobro svira, jako se dobro bavi muzikom, super je, malo je stariji od mene, ali nema veze. Dobro. A, bio si u prilici Jeste. I tamo si svirao i dobro prolazio mm -hmm. i imao si neku interesantnu ponudu. Da, da. A, prvo sam počeo sa takmičnjem u Šrambergu. A, tu sam osvojio prvu nagradu, prvo mesto A, Pa sam otišao na kvalifikacije u, Trosim, u Trosingen. Uh, tu sam isto osvojio prvu nagradu. To je bilo kvalifikacije za, za uh, državno takmičenje Nemačke. Znači, finale državnog takmičenja Nemačke. Uh, Bruksal, tu sam isto osvojio sam prvo mjesto. Posle toga, toga je bio Grac. Onda sam i u Gracu bio. Osvojio sam prvu nagradu, treće mjesto. I bio sam... Na revoluciju, ali države, velike države. Nemačke, to. I bio sam uh, bez muzičke škole, sam sam bio u Rusiji, osvojao sam laureat prvog stepena. Tako, Odlično. Rusija je poznata po da, da, da. Yes. muzičarima u svakom domenu. A kako se osjećaš pred nastup? Da li imaš neku tremu, da li je to neka... Pa, Neko kaže pozitivna ne. trema, ali št, kako ne, to utječe na motoriku, na prste, ne mora... Pa trema u smislu da, da, se treba vežbati i to, da nisi siguran skroz ono što si vežbao kući, ali u suštini nikad nisam imao neku ozbiljnu tremu da sam se plašio da nastupim, da izađem na scenu i tako to. Uvek sam bio ono opušten po tom pitanju. Nije mi stvaralo nikakav problem, da. Lako pamtiš muzička dela koja svješ. Da, ja obično sve sviram po sluhu, znači note su mi... note sviram po notama, ali najviše po sluhu, skidam sam, radim Aha. sam, otprilike, to je to, da. A to što spremaš kao muzička dela, to pročitaš... To, muzi... Da, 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 da. Nešto pročitam onda... preko nota, da, odsvira, nešto ovako da, da. preko sluha i tako profesori koji sjede u komisijama, recimo, za ispiti, tako mm -hmm. da kažete se na ispiti u muzičkim školima najviše komponuje. Mislim, to znači improvizuje. Za... Da, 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 da se greše Da, se bio to. nekad, da, da se bio u situaciji. Da, mislim, bitno je ne stati kad sviraš, mislim, pa sad. Nikad mi se to nije desilo Svarno, da stanem odjednom. sve djernom, si kačemo, da, da, ne sve. da staneš, nego da odsviraš nešto... Pa, slabo, bi... Malo. nije bilo puno, da, da. Aha, aha. Nikad, Nikod nisam napravio ozbiljnu grešku, nikad, ono, Možda, možda, neki puta, ali nešto izmak... se da, da. Čast. Ali imaš nekog u familiji da je tako talentovan muzički... Tata mi se bavio muzikom i folklorom. dostaje uh -huh. dosta je muzikalan čovjek. Uh -huh. Sem njega, ne znam da li još neko ima, ali on je jedan primjer. <laughs> dobro, da. da, da, Dobro. Braća dobro. mi se isto bave muzikom. Dobro. je uh, braća od strica, jedan svira klavir, ovaj drugi svira flautu. Aha. I to. Dobro, to je baš zanimljivo a Dobro misliš da se baviš tim i dalje? Da, Al... da, da, naravno, naravno. Al srednja muzička, pa... Da, da, planiram, planiram da upišem srednju muzičku, pa posle toga, ako budem teo još više nešto, onda muzička akademija. Da, kako razumem, akademija... taj odlazak u Nemačkoj vraćanje, vjerojatno bih ti već bio u srednjoj, možda, ne znam, izvršavao u srednjoj, pa, ali da, to si da, nek... sprečio nas. Da, da, Položio sam da. ispit u konzervatoriumu za, za odsek jazz. Uh, kao najmlađi u istoriji tog, te škole, položio sam sa 13 godina. Uh, odlučio sam da prolongiram malo, ali onda nas je uhvatila korona, pandemija. O, da, da, i ta I onda nisam, nisam više mogao da upišem, pa smo se vratili na Da, da, da. Pa ne, a sad, slabo ko je baš čuo nešto na harmonici, ali da li misliš do kraja, mislim da se baviš dalje, sviđenim na harmonici, ili možda imaš neki i drugi instrument. Pa to mi je glavni cilj da se bavim na harmonici. Uh -huh. Možda malo da pevam eventualno, ali da. Da. Da, da. Druge instrumente ni ne sviram, ne znam baš nešto sviram. Svem harmonike i to je to. Da, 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 da. Pa interesantno ako se budeš oprobao, ne znam, i u džezu, a sad kako si u kulturno-metričko društvo, Branko Radičević, ovdje vidjeli smo te u staroj pazni. Da, širok repertoar. Da, da. Će ima, ima će širok da, da. <laughs> širok. Bavim se malo klasikom, narodna da, da, da. muzika, pa onda džez, pa možda malo neka novo komponovana. Dobro. Uh -huh. I da planiram da proširim svoj repertoar. Da. da, imaš izuzetno redan instrument, da li Jest. to ovaj, nosiš na te svirke ili ja, sad ne znam kako to izgleda u kulturnomičkom društvu, da li imaju svoje instrumente ili... Šef ima svoje instrumente, bavi se prodajom harmonika, dobro, tako pa, da od njega... Dobro, sviraš onda tamo kad sviraš na Da, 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 na, na probima sviram, tamo na njihovoj instrumentima, da. nekad ponesem njihove instrumente na, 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 koncerte i to ne nosim stalno svoj. Da, da, da. Teška je harmonika, teža kofer, pa onda ne mogu... Koliko je teška harmonika? 13,5 kilo. Aj, aj. Da. <laughs> pa dobro, ti lakše sviraš stojeći ili sedeći? Ako se pomeram dok sviram stojeći, onda mi je isto. Da. Mogu i sedeći i stojeći, sam malo pomeranje, da ne budem u jednom mjestu, da, da, to da, mi je da. bitno. Aha, a da li si imao priliku da pratiš nekog pevača, ali ti sam? Pa, pratio sam, sviram tako na veseljima i to, kada... Da, da pa da, sviram na slavama, na, na veseljima, na svašta, da, da, da. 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 Pratim, pratim pevača ovako, kada pevaju ljudi svi, znam da se snađem. To je bitno kod sviranja. Stvarno, već si angažman sa sedamnaest godina, da, da te da. na te svečanosti. Tako. Pa, zvao me. Tebe meni. samog ili sa još nekim, možda, pokušao sam, ili nešto? Pokušao sam da nađem nekog, niko nije bio slobodan, to je bilo da. iznana da se desilo, onda sam sam morao da idem. Bilo je dobro, nije bilo strašno, koliko se misli Jest, da će biti. To znači da imaš širok repertoar popularne muzike? Pa, Mislim. već narodne. Da, pa, da, da, naravno. To se traži. Jeste. U takvim prilikama. Da. Dobro. A mogu biti ponešto i zabavno da sviraš na harmonici? Ima mož. tu nekih stvari koje znam. no Komponovana muzika, ova nova sad, ima i tu stvari, ima narodna muzika. Meni je draža ova narodna, malo starija sad. Znam to i ovuno... jeste nekako više za harmoniju. Pa da, da, da. Kažu da su kola naša pocenjena. Mislim, da se ne slušaju dovoljno, ne puštaju. Ja sam jednom kolegu koji je baš voleo ne samo da svira, nego da sluša kola i smatra da se inače to recimo neki, To recimo sam radi Beograd pušta ponekad, ali inače to jesu baš muzički i zahtevne stvari i lepe stvari, ne znam može da se čuje ovako. Kola su stup naše narodne muzike, glavno harmonike, da, svira se da. na harmonika. Ovaj, treba da se više sluša, treba da ta muzika da se malo obnovi, da se ne zapušta, da novije generacije isto malo to neguju tu našu tradiciju. Bilo bi baš dobro da se to ne zaboravi da. Da to stanje. Da, onda ostane, bez malo svaki harmonikaš usmeni kad toj muzici. Naravno da ima neko svoje kolo. Mm -hmm. Tako mi se čini. Pa U srpskoj većinu Većinu tih ozbiljnih harmonikaša komponuju da. svoja kola. Da. Pa možda i to ti se desi. Mo moguće, verovatno. <laughs> ne bežiš od toga. Ne, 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 mm -hmm. Kako se čini tvoja generacija, da li oni to isto tako prihvataju? Čini mi se da tvoja generacija više sluša neku drugu vrstu muzike. Imam izuzetaka, moji drugari koji se isto bave narodnom muzikom, malo stariji, malo mlađi, ima ih ima puno, puno ljudi koji su sam mlađi, ovi koji se bave narodnom muzikom, tradicionalnom muzikom koji to neguju. Međutim, većina, nažalost, većina novije generacije slušaju neku muziku koja nije to to. Da. Nije, nije narodno, nije naše. I mahom elektronsko i tako nekog pa, drugog, da, da, da i tako dalje. Da. Dobro, ali nekad se ukusi i meni i zgodinam i tako A, dalje. A jes, svakom svojom. <laughs> <Ko> zna. <laughs> da. Um, znači, da li ćeš birati muzičku školu u kojoj ćeš da se upišeš? Da li već imaš u vidu ovaj, u, kojoj bi, u kojoj bi srednju muzičku htjela da ideš? Pa, idealno bi se upisao u Kosta, na onoj Da, da. da. Tamo. To je dobra muzička škola. Da, da, da. To mi je najbliže i najbolje. Uh -huh, uh -huh. Na no, dobrom je glasu, što da, se Da, da, da. I onda bi studirao ili? Ako mi se da još malo da, da učim da se strpim. Pošto ja bi već sad ono da pređem malo u svirku, na tezgama što se kaže i to. Uh -huh. Da se zaradi koji dinar i Do, nešto. Da, dobro. da, A da budeš deo nekog orkestra? Mislim pa to, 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 to. Prestižnog orkestra. Ja mislim da... Oni traže muzičko obrazovanje sad, da bi bio da, u da. orkestru, ne znam, RTS-a, To, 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 mi je, to mi je onaj duži cilj, kao, to bi teo da budem u budućnosti, u ono, danjoj budućnosti. Da, da, da. Šef orkestra. Ne? Da, da. <laughs> to dobro Pa to su obično harmonikaši ili violinista? Jeste, Odnekad, da, da. nekad, ili tako? Nekad su bile violinista, sad su većinom harmonikaši. Da, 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 da. Dobro, za 17 godina možeš sve, mislim da. još. I stvarno, jesi talentovan. A šta bi, u idealnom slučaju, sad smo već otprilike rekli, ali šta bi želeo, na primjer, kroz deseta godina, da si Teo, bi, teo bi da sam prof, da se profesionalno bavim muzikom, samo time, to mi je izbor. A, teo bi da učim drugu generaciju, da sviraju oni, da se Aha, bavim tim. Aha, misliš da možeš se baviš i pedagoškim radom? Da da da, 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 da. Već sam imao neke učenike. <laughs> Ima dosta, dve, tri godine od kako sam sa tim prestao. Koliko sam... su mali? sedam, osam godina. I možeš s njima? Da, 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 da. Dobro. Dobra djeca, nisu ne valjala. Dobro, nevaljala. Dobro. Da. pa on, znaju note već ili odakle počinješ? Nisam ih ja učio na note, oni su bili već u muzičkoj školi, tamo su Aha. to učili, ja sam ih da, učio ne. preko interneta, preko, preko Skype-a, kamera. A stvarno kamera, to može isto? Da, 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 uh -huh. tako ja učim. Uh -huh. Da, da. To pa nisam znala. Mislim, da, da, da. ne učim više. Stano viš... jezike, ja nešto ne znam kako je instrument. Može... Ima, ima već jako dugo nisam uh, učio Ovako sa da profesorom. Si bio da, da, sam da, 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 Dobro. Pa dobro, interesantno je to. Da. I oni napredu, ali oni izlaze na neke ispite, ali oni idu u neku muzičku školu? Ili jako su uspješni, uspešni, jako su uspešni. Sad ovaj jedan je jako dobar harmonikaš i on je ja već nešto stvarno da bude, ako ne prestane. da, da. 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 Dobri su, dobri su. Dobro, vidiš, zanimljivo. Preknila sam te da ono što želiš. Znači, da li želiš da imaš svoj orkestar, da se baviš svojim da, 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 da. pedagoškim radom? Da, da, da se bavim pedagoškim radom, da imam svoj orkestar. Možda malo ozbiljnije da vodim RTS jednog dana i o, tako. dobro. A da li, pošto si ti već bio uh, u inostranstvu, da kažemo, da li ti je nekako ambicija usmjerena ka tome da uh, putuješ više? Ne samo, da, da ideš recimo na i tako dalje, ali možda i da radiš u nekom od, ne znam, orkestara u svetu. Pa i do možda budeš tamo ili ovdje kako to se za sad čini? Za sad mi je ovdje najbolje kući. Mm -hmm. U uh, inostranstvu možda u budućnosti bio sam, video sam, nije mi se baš nešto svidjelo, vratio sam se nazad, ovdje mi je ipak najbolje. Mm -hmm. Dobro. Pa ovaj razgovor sa muzičarima ne može trajati dugo, bolje čujemo na kraju nešto. Mm -hmm. Ovo i šta ćeš nam svirati za kraj? A uh, kolo u šest, Tomica Milić. Dobro. Hvala ti mnogo i nadam se da ćemo te čuti i vidjeti na nekoj velikoj sceni uskoro i da ćemo razgovarati ponovo kroz koju godinu. Hvala vam. Sve najbolje. Također.